Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme pristupi Isusu jedan od pismoznanaca i upita ga: koja je zapovjed prva od sviju? Isus odgovori: prva je: slušaj Izraele, Gospodin Bog naš, Gospodin je jedini. Zato ljubi Gospodina Boga svojega i svega srca svojega i sve duše svoje i svega uma svoga i sve snage svoje. Druga je: ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Nema druge zapovjedi veće od tih. Na to će mu pismoznanac: dobro učitelju, poisteni si kazao, on je jedini, nema drugoga osim njega. Njega ljubiti iz svega srca i svega razuma i sve snage i ljubiti bližnjega kao sebe samoga više nego sve paljenice i žrtve. Kad Isus vide kako je pametno odgovorio, reče mu: nisi daleko od kraljestva Božjega. I nitko se više nije usuđivao pitati ga.